Đeste rođeni moji, evo nas u još jednoj novoj klipnjači. Danas jedna relativno seljačka klipnjača, normalno. Ispričavam se odmah na samom početku, ako vidite ovako neke bijele fleke po mojim rukama, nije da sam prljav ili nešto slično, nego lakirali smo vrata, jebi ga, nemam nitra, tako da trebam sutra na baušteli nitro pokupiti, da se malo ono podaperem, znaš. Ovako inače drugo sve u redu između prepona, ruku i tako, to je oglancano, ali ovo ne ide dole, šta da radim. Uglavnom, klipnjača jednog seljačko-racionalnog karaktera, što bi se reklo. Zašto? Zato što i sami vidite, opet bazam po ovim švapskim poljima, znaš, punim bakterije ili ti baterije, da malo gledam to kako raste. Slično nešto koji kod nas, samo ću se malo osvrniti na to, znaš. Vamo je svaki kutak, svaki ćoškić zemlje, znači obrađen. Nema zapuštene zemlje, kakva zapuštena? Vamo sade pritkućom ječam. Šta ti je? Nema, svaki komadić ove zemlje mora biti obrađen da se normalno seljak bogati, hvala Bogu, ko što i treba biti, tako jedna prava država funkcionira, da bi mogao kupiti traktore, strojeve, pizde materne, sve živo što mu je potrebno da može živjeti, da može raditi, da može obrađivati zemlju i naravno da bi ta zemlja imala šta? Da bi ta zemlja imala šta papat fino, da stavio što kod uglju, ukljun ljudi. E, ali to nije video koji ćemo danas raditi i obrađivati. Uglavnom, bravo za Njemačku, bravo za njihova super polja obrađena, svaka čast ljudima, da smo mi taki... Uglavnom, današnja klipnjača vide fenda novoga što se okreće. Fend čovječe... Aj, majko mila. Čudovište od traktora. Današnja klipnjača kaže, djeca će te zamrziti, kaže, ako se vratiš za Hrvatsku iz Njemačke. Djeca kaže, će te zamrziti. Ma da me djeca mrzu. Što ja imam reći o tome? Ovako, dakle, prvo i osnovno, ja nikog od svojih nisam zamrzio zato što sam ja bio u Hrvatskoj. Ja nikog od svojih nisam zamrzio zato što nisu otišli u Njemačku, što mene nisu odvezli u Njemačku kao dijete, pa eto da ja imam i njemačke papire sada, da znam perfektno jezik, da ja mogu se zaposliti negdje, nemam pojma šta, da imam neke firme, da imam nako nešto, šta ja znam. Ja nisam nikog zamrzio. Zašto? Moram ovo malo, sunašce mi u oči ide. Znači, tim ljudima je bilo u tom datom trenutku dobro tamo, oni su smatrali da će biti meni dobro tamo. A onoga trena kad sam ja odrastao, na meni je da odaberem gdje hoću ići. Naravno, svako voli da su njegova djeca uz njega, da je nešto njegovo uz njega, ali u današnje doba to jako teško ide. Prvenstveno, recimo u Njemačkoj, jedan veliki postotak djece se seli u druge države, u druge gradove, tako da praktički ako živite, recimo, aj sad karikiram bez veze, živite u Berlinu, dijete vam ode negdje u Bayern. Praktički vam dođe isto da vam je u drugoj državi nekakoj od nas, recimo da vam je dijete u Austriji, da vam je u Njemačkoj, da je u Irskoj, bilo gdje, dođe vam na isto. Djeca s vremenom shvate da nije potreba i da im nije sila živjeti sa roditeljima. Dolazi od toga jednostavno da se sele jedni od drugi. Razlike u mišljenjima, znači sukob generacija taj nekakvi dolazi. Djetetu je potrebno pružiti sve ono što to dijete zahtjeva dok je dijete. Naravno, kroz daljnji život mu pomoć u odgoju njegove djece, u kupnji nekretnine eventualno, u gradnji kuće, u savjetima nekakim, u bilo čemu. Naravno, to je uvijek dobro došlo, ali ne možete vi djetetu jednostavno čitav život visit za vratom. Čitav život mislit samo šta će to dijete reći danas sutra, ako ja njemu slučajno ne dam apsolutno sve. Vi tom djetetu u bilo kojoj državi da jeste, bilo gdje na svijetu da jeste, vi mu ne možete dati sve. Jer vi na kraju krajeva ne znate gdje će ono završiti, gdje će njega njegov put odvesti, gdje će njega njegovo školovanje odvesti, njegovi poslovi, njegove želje, njegove potrebe, bilo šta.
Vi to ne možete znati. Vi na to ne možete misliti. Apsolutno nikako. Ako se već misli na to da će nas djeca zamrziti zato što recimo iz Njemačke se vraćamo za Hrvatsku, Bosnu, Srbiju, bilo koju drugu zemlju, možete li malo okrenuti to? Recimo djeca, pa već sa nekih 9 godina vidim po svome, sa nekih 9 godina već su sklopili neka prijateljstva, već imaju svoje neke navike, već je tu su, znaš, zabetonirani su praktički tu. Možete li onda to okrenuti pa shvatiti kao da ćete vi toj djeci uništiti jedan dio života ako iz Hrvatske recimo odete u Njemačku za boljim životom, misleći da ste na taj način upravo djetetu pomogli? Mislite da je to tako lako? Da je jednostavno uzeti samo praktički biljku, iščupati je skupa sa korijenom i preseliti na neko drugo mjesto? To radite svom djetetu. To radite svom djetetu i kad odlazite iz Hrvatske, iz Srbije, iz Bosne, iz bilo koje druge države, kad ga preseljavate u Njemačku, misleći da mu radite dobro. Vjerujte, to je sigurno jedna jako velika trauma. Ostaviti prijatelje, ostaviti bake, dede, ostaviti rodbinu, ostaviti sve svoje navike, školske kolege, drugi jezik, sve strano, ništa tvoje. 2-3 godine prilagodbe. Jako teško. Jako teško. Nemoguće teško zapravo. Ja to u svojoj glavi ni nemam taj film, ali ga mogu shvatiti. Tako da nemojte samo gledati jednostrano da ćete vi djetetu uništiti život ako se vraćate u Hrvatsku ili u bilo koju drugu državu. Jer to dijete na kraju krajeva kad bude imalo 18, 20, 25 godina, nije bitno koliko, kad već bude svoj čovjek naravno, ono će odlučiti gdje je za njega dobro. Vi mu možete biti samo potpora, samo oslonac u bilo kojoj situaciji u životu, ako je naravno sve u redu. Za sve ostalo, ono samo mora razmisliti, samo mora donijeti svoju odluku i vidjeti koji su njegovi prioriteti u životu. Gdje on može napredovati, gdje on može pružiti ono najbolje od sebe, gdje on može izvući ono najbolje za sebe. Nekim ljudima i nekoj djeci, znam, razgovarao sam i sa, mislim, djeca već 16-17 godina, to su već klapci, koji govore da nikada, ali nikada, znači ja imam doticaj s tim ljudima iz Hrvatske, da nikada im ne bi palo na pamet da odu. Jednostavno, oni su tu. Oni svoju budućnost vide tu. Oni ne žele napredovati negdje dalje. Njima je dovoljno tu gdje jesu. I ono što se ja divim zapravo toj djeci, tim mladim mozgovima, što oni vide svoju priliku tamo. Oni imaju neke planove. Pazi, planove. Sa 16 godina. Kakav sam ja plan imao sa 16 godina? Ja nikakav. Lopta mi bila svetinja. I to je to. Kakav plan? Međutim, nismo svi isti. Nismo svi isti. I to je to. Vi nećete nikom život uništiti, pogotovo svoje djeci. Jer ne možete im uništiti život na niti jedan način ako vi njima želite dobro. Ako vi vidite da vam je situacija bolja tamo negdje, bilo to u Hrvatskoj ili bilo da se preselite na, već sam rekao, na Antarktiku, ne znam, praviti kockice leda. Ako vi mislite da je to za vas bolja prilika, momentalno, i to dijete će prihvatiti nešto tako zato što će vidjeti da vi nešto radite sa voljom, sa elanom, sa srećom zapravo. Kako uvijek se nađu ljudi koji ili je vrati se odakle si došao, ili je uništit ćeš djeci život, ili je nešto treće, neka treća glupa, isfurana fraza koja je već toliko izlizana da kad ju staviš u usta ona sama iskoči i ispadne. Glupave su vam misli takve. Jednostavno, ne pije vode. Ne živimo u kamenom dobu. Ne živimo u dobu u kojem ljudi ostaju i u Njemačkoj. Ljudi se iz Njemačke sele. Pa ljudi moji, ljudi se sele iz Luksemburga i Švicarske, koje su nemjerljive zemlje zapravo sa Njemačkom. Pa odlaze dalje. Zašto?
imaju svoje ciljeve, imaju svoje prioritete, imaju svoje na kraju krajeva želje, imaju svoje mogućnosti i odu. Šta je u tome loše? Apsolutno ništa. Ne dajte se sputavati tim i takima koji su spremni svaku glupost reći da bi vas samo usmjerili bar malo na krivi put, pa da kasnije mogu samo uprt prstom i ili se smijuljit, ili se rugat, ili reći, e vidiš, ja sam mu rekao, zato je on to tako napravio. Nema veze što si pogriješio, ali on će biti sretniji, znaš, deblji bude, višlji valjda. Čude jedno od ljudi. Živli rođeni moji, uživajte, samo naprijed sa svojim mislima. Pozdrav.